trenutno se vozimo kroz selo Vrhovine. Čovječ, otkuće sam krenuo, bio je to trava oko kuće. Ne mogu da vjerujem ovdje da je snijeg u ovoj količini napada. Još uvijek pada. Temperatura je 0,5 u plusu, ali stvarno mi nije jasno. Jer nije daleko od mene, a... ogromna razlika. Ne mogu da vjerujem. Prvi put sam ušao ovdje, što se tiče direktno selo. Put ko put nije loš. Malo je prilaz tamo. Loši, ali ovdje je ovo dobar. Ja ne znam da li je ovdje prvi snijeg ove godine. Dječje radosti. Čovječe, ovdje snijeg ko na stari vakat. Ma ga sigurno po travi neki gledajuć po ovim fiksnim dijelovima, ima ga možda preko 10 centi, što je napadao jutros, kažu da pada jutros od 5 sati. Nije prije padao, sinoć. Padala je kiša. Ne znam da li ovo sve pripada Vrhovinama ili neko drugi zaselak. Nisam siguran. Nisam baš upoznat s ovim krajem. Vrhovine, ko ne zna, padaju. Mislim, jasno je zajedno su počulica ovdje. Mislim da su tu. Što kaže vezane. Put im je očišćen, bar ovaj glavni, ovi sporedni bogami. I nisu za pofalt. Malo mi je se olabavi ovaj nosač telefona. Trebam ga učvrstiti, pa će malo možda video biti nestabilan. Žao mi da ne snimim ovaj snijeg, pošto ovo mislim da je prvi ove godine.
I tu izlazimo sad na glavni put Zenica Vjetrenica Viteza. Odavde ćemo se i odjaviti. Lijep pozdrav, Raja, svako dobro.